Sasvim sigurno radit će se posebne studije o tome kako je ivermektin, lijek koji se koristi za čišćenje uglavnom većih životinja od parazita, postao tako popularan kod ljudi koji su eto skloni nekakvim alternativnim rješenjima. No, o samom ivermektinu, ali i o nekim drugim lijekovima koji zaista imaju utjecaja na SARS-CoV-2 virus, o tome razgovaram sa svojom idućom gošćom. Sa mnom je sada Tihana Šlezak. Vi ste epidemiologinja, radite u Halmedu i zaduženi ste za ocjenu dokumentacije lijekova, je li tako? Tako je, dobar dan. Dobar dan, dobro nam došli. Na samom početku, nevjerojatno jako puno se priča o tom ivermektinu. Na samim stranicama Halmeda i postoji jedan tekst, jedno priopćenje o svemu tome, no idemo maksimalno pojednostaviti. Liječi li ivermektin COVID? Pa evo, prema trenutno dostupnim podacima koje imamo iz kliničkih ispitivanja, nema podataka koji bi išli u prilog tome da on ima nekakav dobar, odnosno da ima nekakav benefit u smislu ili prevencije ili liječenja samoga COVID-a. Trenutno jesu još određena klinička ispitivanja u tijeku koja će nam možda dati nekakve bolje informacije, ali na temelju ovih podataka koje sad imamo ne može se donijeti preporuka, i Europska agencija za lijekove i na svojim stranicama kao i Halmed upravo i iznijela preporuku u smislu da se ne ide sa tom terapijom kada se radi trenutno o COVID-19. Da pojasnimo, znači klinička ispitivanja su date čovjeku, gledate kako to točno djeluje kod čovjeka. Međutim, rađena su i neka laboratorijska. Je li moguće, to je, stavite u posudicu i gledate kako to funkcionira tamo. Je li moguće da je tu pokazalo nekakve pozitivne rezultate, pa da zbog toga ljudi smatraju da bi to mogao biti dobar lijek? Pa je, u nekim laboratorijskim ispitivanjima koje su rađena je pokazan nekakav benefit na nekakvoj staničnoj razini. Međutim, stvar je u tome što upravo ta in vitro ispitivanja, odnosno laboratorijska, ne mogu se samo tako ekstrapolirati na čovjeka. Potrebno je dokazati zapravo u nekakvim kontroliranim kliničkim ispitivanjima sa dovoljno velikim brojem ispitanika da taj lijek uistinu kod čovjeka i ima taj učinak koji je na neki način začet, recimo ta ideja, u samome laboratoriju. A to do sada, evo, nažalost, još uvijek za taj lijek nemamo, ne u toj indikaciji. Uh-huh. Kada sam jučer čitao to priopćenje na vašim stranicama, nekako ako sam ja to shvatio, nije isključeno da bi vam ivermektin možda mogao pomoći, ali morali biste ga uzeti u takvoj količini koja bi mogla biti fatalna. Mislim, ako ćemo rješavati virus na način tako da ubijemo sebe, to baš nema puno smisla, zar ne? Naravno, da. Znači, ivermektin da, ali u nekakvoj golemoj količini koja bi bila katastrofalna za čovjeka. Pa trebale bi uistinu puno veće koncentracije lijeka koje bi se morale postići da bi imao nekakav, recimo to tako, benefit kod čovjeka, prema onome što sada znamo. I naravno da što su veće koncentracije lijeka, pogotovo u onim indikacijama koje nisu odobrene, to su veći mogući nekakvi toksični učinci. I naravno da onaj lijek koji bi nam trebao pomoći u konačnici će imati potpuno suprotan učinak, odnosno imati će nekakav negativan učinak na naše zdravlje, što ga svakako to treba izbjegavati. Skroz dok nemamo uistinu kvalitetne podatke. Dakle, poruka javnosti je klonite ivermektin se ivermektin. Trenutno ne. No, s druge strane, čuli smo sa samog stožera da su neki lijekovi već u pregovorima da bi trebali doći. Govori se da bi trebali biti prilično skupi, 2000 eura po bočici, no to ćemo vidjeti kada dođe na police. Zanima me, imamo li mi već sad neke lijekove koji se mogu primjenjivati kod osoba oboljelih od COVID-a? Imamo nekoliko lijekova koji trenutno imaju odobrenje za stavljanje u promet na tržištu Europske unije, pa tako i Republike Hrvatske. Kad je krenula sama pandemija, naravno da kliničari, pošto se nije znalo na koji način sam virus funkcionira i što radi u organizmu, oni su na nekakvoj iskustvenoj bazi primjenjivali različite načine liječenja. Neki su bili dobri, neki su bili, recimo to tako, promašaj. Međutim, sada, nakon skoro pa dvije godine ove pandemije, mi imamo klinička ispitivanja i lijekove koji su prošli klinička ispitivanje koji su pokazali određene benefite u određenim populacijama pacijenata. Kod nas na tržištu trenutno su odobrena tri lijeka i još jedan lijek koji ima odobrenje dodatno u ovoj indikaciji. To su jedan antivirusni lijek, Remdesivir, koji zapravo... O njemu smo možda najviše slušali. O njemu smo puno čuli, on je odobren još prošle godine, znači negdje u srpnju 2020. godine. To je antivirusni lijek koji zapravo koči jedan virusni enzim i sprječava da se sam virus u našim stanicama umnaža. I on je zapravo indiciran za osobe koje imaju pneumoniju, koje je potrebna terapija dodatnim kisikom. I osim njega imamo još odobrena dva lijeka koji sadrže monoklonska antitijela, i to su prva monoklonska antitijela, prije nekoliko tjedana su odobreni, koja se koriste u ovoj indikaciji. I monoklonska antitijela zapravo djeluje tako da oni se vežu na protein šiljka virusa i sprječava da virus uđe u samu stanicu. I oni se zapravo preporučuju za one ljude koji su oboljeli od COVID-a, ali još uvijek nemaju teški oblik bolesti, ne zahtijevaju još terapiju dodatnim kisikom. Znači, ta tri lijeka imaju
odobrenje i još jedan stari dobri, što se kaže, kortikosteroid, deksametazon. Uh-huh. On je protuupalni lijek, inače se koristi u brojnim indikacijama drugim, a trenutno ima indikaciju i dobio indikaciju još i za liječenje oboljelih od COVID-a koji imaju teži oblik bolesti, odnosno zahtijevaju terapiju kisikom. Dakle, drugim riječima, pokriveno je sve. I one, i oni koji imaju teži oblik bolesti i koji imaju... Uh-huh. Prema vašim podacima s kojima raspolažete, koliko se ti lijekovi propisuju? Koriste li se oni prvenstveno ovi za teže oblike ili liječnici propisuju i za ove blaže oblike? Pa, ja ne znam točno podatak, recimo, za ova monoklonska antitijela i za remdesivir. Oni se svi koriste u obliku infuzije, kao i deksametazon. Znači, to su pripravci koji se daju infuzijski. Oni se moraju koristiti u zdravstvenoj ustanovi gdje će osoba, naravno, biti pod nadzorom i gdje će to primjenjivati zdravstveno osoblje. Tako da mislim da se oni koriste u istinu u onim indikacijama kada je to potrebno. Jel? Za ostale lijekove ćemo evo vidjeti, neki su još u postupku odobrenja na koji način će ići, ali svi ovi se uistinu koriste u tim propisanim indikacijama. Jesu li ovi lijekovi koje već imamo na policama, jesu li oni skupi? Jer, kažem, ovo što bi tek trebalo doći, govori se da bi zaista trebalo biti jako skupo, ako usporedimo s cjepivima iznimno. Pa ja ne znam koje su cijene, evo, nažalost, ovih lijekova koje trenutno koristimo. Mislim da su cijene, pogotovo kad je riječ o ovim antivirusnim lijekovima, znači, vjerojatno su prihvatljive, ali kažem točnu cijenu, to vam evo ne mogu reći. To ne znam. Čini li vam se da se razvoj samog lijeka, dakle, ne cijepiva, nego nečega što se propisuje jednom kada smo već bolesni, koliko se to unaprijeđuje? Vidimo, cjepivo će se morati prilagođavati s obzirom na pojedine varijante. Koliko lijek treba to pratiti? Pa naravno da svi lijekovi moraju proći određene faze razvoja, određene pogotovo klinička ispitivanja. Kako se nove spoznaje o virusu dolaze recimo na vidjelo, na taj način se u konačnici određene terapije prilagođavaju tome. Nije jednostavno napraviti adekvatan antivirusni lijek, tako da kažem, svakako su tehnologije proizvodnje i sama ispitivanja koja se provode u odnosu na prije 10 ili 20 godina puno bolje. Tako da do nekih lijekova možemo doći i puno, puno brže, ali naravno da se sve će se pratiti u skladu s onim sa samom načinom širenja pandemije, odnosno sa podacima koje dobivamo. Kažu uvijek puno je bolje, koliko god toko fraza zvučalo, spriječiti nego liječiti, dakle, utoliko bolje uzeti cjepivo nego lijek. A što se tiče samih cjepiva, sad se pojavljuje, odnosno govori se o omikron varijanti. Koliko će se cjepivo po vašem mišljenju morati mijenjati? Koliko će morati pratiti sad ovaj razvoj nove varijante? Pa, nova varijanta je ovdje evo nepunih mjesec dana zapravo, tako da mi nemamo, mislim, znamo određene podatke o njoj, ali još uvijek je relativno mali broj oboljelih, ona se tek širi, tako da očekujemo sa nestrpljenjem nove podatke o njoj. Europska agencija za lijekove je zapravo proizvođačima cjepiva i izdala preporuku na koji način se očekuje od njih da oni mijenjaju i modificiraju cjepivo u skladu sa trenutno cirkulirajućim varijantama. Koliko će se morati mijenjati cjepivo, u ovom trenutku ne znamo, s obzirom na to da je vrlo malo podataka o samoj varijanti. Puno ćemo više znati kada vidimo, kada vjerojatno i veći broj ljudi bude zaražen tom varijantom i kada se bude uistinu kod njih moglo pratiti učinkovitost cjepiva. Onda ćemo i vidjeti koliko se samo cjepivo mora mijenjati. Jako puno u eteru čujemo tih teza kako treba cijepiti samo one najstarije, samo najugroženije, kako se mladi ne bi trebali. Što kaže struka? Što kaže Halmed? Jer ovo uglavnom govori politika. Da. Pa Halmed prvenstveno donosi odluke o tome da na tržište dođu kvalitetni, sigurni i djelotvorni lijekovi. I to za sve, pretpostavljam. Tako. Nije da Halmed kaže ovaj lijek je... Da. Tako je. Znači, mi se brinemo o tome da oni budu uistinu takvi kakvi jesu, odnosno na temelju dokumenata koje dobijemo i dokumentacije o kliničkim ispitivanjima, da se takih indikacija i držimo. Mi se slažemo zapravo sa preporukama struke. Znači, potrebno je i što se više ljudi procijepi, to će zapravo biti brže zaustavljanja cirkulacija virusa. Imati ćemo naravno manju, recimo to tako, navalu na sam zdravstveni sustav. Jer najgora stvar kod ovog virusa da ona polako proždire zdravstveni sustav, dio odjel po odjel, zapravo se mora preinačiti u odjele za COVID pacijente i svi ostali pacijenti onda ne mogu dobiti na neki način adekvatnu skrb. Tako da mislim da je cjepivo u ovom trenutku najbolja prevencija. Naravno da su lijekovi odlični i treba imati lijekove kojima će se pomoći onim pacijentima koji se iz nekog razloga ne mogu cijepiti, kojih cijepi možda
nije bilo učinkovito i slično, ali mislim da je u ovom trenutku cjepivo na neki način najbolji način kako ćemo ovu pandemiju možda na neki način ne sad privesti kraju, ali u svakom slučaju da imamo što bolje ishode. Staviti pod kontrolu. Tako je, da. Da vas za sam kraj pitam, pratite već duže vrijeme kako se pojedini lijekovi cjepiva razvijaju. Sve to je, čini mi se, ubačeno u puno, puno višu brzinu sad u uvjetima ove pandemije. Trebaju li ljudi zbog te brzine biti zabrinuti? Pa ne. Ljude, mislim da je to nekakav kritika broj jedan i bojazan broj jedan kod ljudi, jer misle da je ovo cjepivo prebrzo odobreno. Kao što sam rekla, tehnologije i načini proizvodnje su danas puno drugačiji nego prije. I ova cjepiva su prošla uistinu sve faze ispitivanja koja prolaze i svi ostali lijekovi i cjepiva prije nego što se da odobrenje. Znači, ništa se nije preskakalo. Količina podataka, odnosno ono što se traži od proizvođača, je jednaka. Sreća je što smo na ovakav relativno brzi način dobili ove lijekove. Oni će se i dalje kontinuirano pratiti, ali budite uvjereni da niti jedan lijek, niti cjepivo neće doći na tržište Europske unije, niti građanima Republike Hrvatske, a da nismo sigurni da je to cjepivo sigurno, da je ono djelotvorno i da je ono određene kvalitete. Tako da cjepiva su svakako provjerena i ona su sigurna i učinkovita. Evo, hvala vam puno na ovom gostovanju. To je zapravo bila prilika da još jednom čujemo riječ struke, koja nekako zaista nevjerojatno, ali mora se boriti u ovoj kakofoniji sa svim drugim glasovima koji su, kako je rekao gospodin Bressan prije vas, vodoinstalateri, keramičari i ostali, bez uvrede za njih, ali svi imaju mišljenje nekako. Tako je. I svi su puno glasniji, ali nadam se da ćemo evo i mi tu i tamo doći do izražaja. Utoliko hvala vam na gostovanju. Hvala na pozivu.